Na gradilištu ledene dvorane Zibel u Sisku odvijaju se intenzivni radovi. Da izgradnja ledene dvorane napreduje prema planu, uvjerili su se tijekom obilaska sisačka gradonačelnica Kristina Ikić-Baniček i predstavnici Hrvatskog saveza hokeja na ledu. Iskreno govoreći, iznenađujuće lijepo sa kabinama, sa time naročito mi je drago da se stari dio gdje sam bio godinama dolazio ostaje u funkciji, gdje će se moći još dodatno još dvije kabine napraviti ovnine, tako da možemo imati i svjetska prvenstva. Na gradilištu ledene dvorane postavljeni su dijelovi čelične krovne konstrukcije, ukupno njih 9, svaki težak 10,5 tona, a već idući tjedan slijedi krovni pokrov. Predmetno su završno obrtnički radovi na uređenju, znači instalacija, elektrovoda, struja, strojarstvo. Mislim da ova razina kvalitete i ova razina dinamike je gotovo pa nezapamćena u Hrvatskoj, dakle da u gotovo manje od godinu dana vi sagradite dvoranu ovih gabarita do točke u kojoj se ona može koristiti. Mislim da je to za hrvatsku praksu nešto čime se možemo samo hvaliti. Iz dana u dan vidljiv je napredak u radovima na dvorani koja će puno značiti za hrvatski hokej. Znači već to da se hokej neće, nazovimo po navnicama, igrati samo u Zagrebu u zatvorenim dvoranama, već da imamo jednu kvalitetnu dvoranu i izvan Zagreba gdje ćemo moći odigravati jedne tako značajne međunarodne utakmice, a na taj način izvršiti popularizaciju hokeja. Dinamika radova oduševila je i predstavnike kluba hokeja na ledu Sisak. Ja sam impresionirana, mislim da će tako biti impresionirani svi naši hokejaši koji budu te fotografije i snimak vidjeli. Ne znam šta reći. Čekamo taj prosinac, ne možemo vam reći koliko se veselimo i koliko se radujemo. Među onima koji se zasigurno najviše raduju na ovoj ledenoj dvorani, najmlađi su sisački hokejaši. I Borna, i Fran, i Hana. Jako se veselim na ovoj dvorani, znači mi puno, jer je da čekam se klizat po novom ledu koji će biti u dvorani. Sisačka gradonačelnica zadovoljna stanjem na gradilištu, ali i dojmovima predstavnika Hrvatskog saveza hokeja na ledu, ističe kako je važno kad dvorana bude gotova da bude ispunjena sadržajima 365 dana u godini, pogotovo sadržajima vezanim uz hokej i klizanje. Stoga nam je izuzetno važno svi kontakti koji oni imaju, od priprema različitih momčadi do, recimo to tako, višeg ranga, prije svega tu mislimo na državna natjecanja i na nekakva međunarodna natjecanja koja smo mi već kod samog projektiranja uzimali u obzir, pa kad smo već napravili dvoranu koja ima sve gabarite za takva natjecanja, bilo bi vrlo nepametno da to i ne iskoristimo. Naravno da ćemo tu trebati pomoć svih zainteresiranih strana, ne samo sportaša nego i onih koji žele koristiti dvoranu bilo za nekakve kulturne manifestacije, koncerte, ali ovo nam je recimo to tako bilo nulta točka, ishodište, i drago mi je da su zadovoljni sa nacrtima, drago mi je da su zadovoljni sa tijekom kako radovi idu. Ledena dvorana Zibel, uvjerena je gradonačelnica, pridonijet će i gospodarskom razvoju Siska. Znači da će određene količine ljudi, a s obzirom na kapacitet dvorana to će biti veće količine, dolaziti u Sisak i konzumirati sve ono što dolazi kod takvog, recimo to, sportskog turizma. Očekujemo još neke projekte u 2018. kako bi riješili ove još neke infrastrukturne stvari, prije svega parkiralište, jer naravno kad tu budu neka veća događanja da će biti i veće potrebe za parkiralištem. A sport naravno i u 2018. kao i svih ovih godina nastavljamo subvencionirati najvećim dijelom školski sport, najvećim dijelom rekreativce, i malu novinu koju uvodimo u 2018. su i stipendije za uspješne sportaše, znači kada se i desi da nam se pojavi neki dječak ili djevojčica koji odskaču u svojim sportskim rezultatima, da onda grad ima kapaciteta to popratiti i olakšati mu njegov put ka vrhunskim sportskim rezultatima. U konačnici cilj nam je da se što više djece bavi sportom, od vrtičke dobi, predškolske, doslovno školske, i da kasnije steknu navike koje će kasnije njegovati tijekom svog života. Omogućit će im to uskoro i ledena dvorana na Zibelu, gdje se uz radove na izvođenju čelične konstrukcije na sjevernoj strani završava ulaz za gledatelje koji će biti gotov do sredine studenoga.